Poštovani gledatelji i slušatelji, bogoljubni vjernici. Ovi smo danas zasuti vijestima o atentatima na istoku i na zapadu, na izložbi u Ankari, na Božićnom sajmu u Berlinu, na trafici u Wiesbadenu, u Cirihu, puni ih portali, televizijski dnevnici i prve stranice novina. Dolaze mi na um evanđeoska činjenica kako se Isus češće provlačio između atentata. Od Betlehemske staje do gore Kalvarije. Bilo je barem 9 pokušaja atentata. Atentat znači pokušaj, udar. Evo podsjećamo na njih. Prvo Betlehem. Najprije ga je pokušao ubiti izvježbani red krvnika staroga kralja Heroda. Vidjevši da su ga mudraci izigrali, Herod se silno rasrdi i posla poubijati sve dječake u Betlehemu i po svojoj okolici od 2 godine naniže prema vremenu što ga razazna od mudraca, misleći da će u čedomorstvu zaglaviti i mali Isus. Ali Isusa Bog Otac očuvao od Herodova mača. Spasio se obiteljskim bijegom u Egipat. Nazaret. Drugi atentat pripremao se kada je Isus počeo javno propovijedati. I to u njegovu zavičajnu Nazaretu. Čuvši to da su Ilija i Elizej učinili čudesa poganima iz Sirije, svi se u sinagogi napune gnjevom, ustanu, izbace ga iz grada i odvedu na rub brijega na kojem je sagrađen njihov grad da ga strmoglave. No on prođe između njih i ode. Nisu mu ništa mogli. Nije još bio došao njegov predviđeni čas. Treće, na putu prema Jeruzalemu. U neka doba pristupe neki od farizeja i izvijeste ga da mu se sprema atentat. Otiđi, otputuj odavde, jer te Herod hoće ubiti. A on će njima, idite i kažite toj lisci, evo izgonim đavle i liječim danas i sutra, a treći dan dovršujem. Isus se ne boji ni velikoga rascrvotočenoga Heroda, ni maloga Heroda Antipe, one lisice preljubnice. Ima gospodin svoj put koji mu nitko ne može prepriječiti. Kod ovčijih vrata, nakon što je Isus izliječio čovjeka koji je bolovao 38 godina od neke teške bolesti u Jeruzalemu, kod ovčijih vrata, tako se zvalo to mjesto, lokalitet, i to subotom ga ozdravio, Židovi su još više gledali da ga ubiju, jer je ne samo kršio subotu, nego je i Boga nazivao ocem svojim, izjednačujući sebe s Bogom. A on je doista pravi Bog od pravoga Boga i pravo svjetlo od pravoga svjetla. U hodu po Galileji. Nakon toga Isus se vratio i obilazio po Galileji. Nije htio u Judeju, jer su Židovi tražili da ga ubiju. Spremao se evo i peti atentat kojem on mudro izbjegao, ostajući u Galileji neko vrijeme. U Jeruzalemu. Isus je ipak smjelo došao u glavni grad i stao pred Židove atentatore. Zašto tražite da me ubijete? Odgovori mnoštvo, zloduha imaš, tko te traži da te ubije? Isus dobro zna što oni misle i što oni čine. A oni koji hoće slagati, hoće i ubiti. Koji je motiv tolikih atentata na Isusa? Uglavnom religiozni. Ali oni će gledati sve prebaciti na politički teren i motive.
u raspravi u Jeruzalemu. A eto, tražite da ubijete mene, mene koji sam vam govorio istinu što sam je od Boga čuo, takvo što Abraham nije učinio. Isus se ne boji svojih ubojica i otvoreno im kaže kako zna da ga kane ubiti, zato što im istinu zbori, istinu Božiju. Eto glavnoga motiva. U vijeću u Jeruzalemu, kada je pukla vijest iz Betanije da je Isus uskrisio svoga prijatelja Lazara, koji je 4 dana ležao u grobu, glavari svećenički farizeji sazvaše vijeće toga dana, dakle odluče ubiti ga definitivno. Prije su odlučili jer je govorio istinu, sada odluče jer čini dobro, uskrisuje od mrtvih. Konačno, smrt na Kalvari. Kucno je čas, izdan, svezan, bičevan, osuđen, izveden na Kalvariju, razopet, umro. Židovi triumfiraju. Kakav je to Isusov život? Stalno se je probijao između živih ubojica, ali nitko na Isusa ne smije potegnuti mača prije nego li to Bog dopusti. Isus kaže da je došao na svijet da život imaju, da ga u izobilju imaju. On je taj život i taj put i ta istina. A ljudi skočili da ubiju najveći Božji dar, život. Od samoga začeća, abortusima, od rođenja, puštajući milijune djece da umiru od gladi i bolesti, od mladosti, vodeći stotine tisuća dječaka u vojsku da ratuju, s pomoću tolikih parlamentarnih zakona koji zamjenjuju ljudska prava s izopačenjima, ljudski život s eutanazijama. Što možemo na sve ovo nego reći, a ti, Gospodine, smiluj se svima nama. Na dobro vam došao Božić, sveto porođenje Isusovo i bila vam sretna 2017. godina.